Dobar dan, danas ću vam pokazati kako da postavimo animacije na slajdove, slike i tekst prezentacije. U stvari, animacija na slajdove se naziva translacija. U nekim Office paketima translacija i animacija je jedna kartica, ovdje su dvije odvojene kartice pa ćemo krenuti od translacije. Znači ovdje imamo pokazano kako da nam se slajdovi pokazuju jedan iza drugog, možemo svaki postaviti na svoj način, recimo evo ovaj prvi ćemo ovako, drugi ćemo da nam se pojavljuje odozdo, treći recimo da nam dolazi s lijeve strane, četvrti da nam se nešto kao mrežica neka, imamo ovdje još nekih peti, recimo ćemo uzeti evo ovako, šesti ćemo uzeti još neku opciju, evo recimo ovo. Super. Vratit ćemo se znači na animaciju za slike. Znači idemo na kartici animacije. Ovdje znači moramo prvo kliknuti na sliku ili tekst kako bi izvršili animaciju. Znači imamo ovdje takozvane zelene animacije, to su one dolazne animacije, zatim imamo narančaste animacije koje su animacije tokom slajda, znači da se on samo pokrene negdje na slajdu, da nešto uradi i da ostane tu. I imamo animacije crvene koje su nam odlazne animacije, znači ono da nam ode sa slajda. Pa ćemo krenuti od prve, znači evo ja ću ovdje postaviti, znači možemo i ovdje dodati animaciju, da nam se ovako slika pojavi, zatim da nam slika se malo pomjeri, odnosno okrene, i na kraju ćemo da nam slika ode sa našeg računara, odnosno sa naše prezentacije, evo recimo ova sa rotacijom. I sad kad to pokrenemo, da vidimo kako nam to izgleda, vratit ću se na ovaj prvi slajd da vidimo i kako nam prezentacije izgledaju. Znači vidite kako smo postavili slajdove. Evo vidite da odozdo je došao slajd, znači sad će se slika naša pojaviti. Kad kliknemo još jednom, to će biti ona rotacija i ostat nam na slici. I na kraju ide onaj odlazak sa prezentacije. Sad idemo na tekst. Ja ću ovdje tekst cijeli selektirati i postavit ću dolaznu animaciju, ne znam, da mi se kreće odozdo. Evo ovako. Zatim ću postaviti animaciju koja će biti tokom tu, ne znam, evo, recimo ova, da probamo. Dobro, osjeti se nešto. I animacija koja će biti za kraj, znači da ode sa naše prezentacije, recimo evo ova. Sad kada pokrenem to opet animaciju, da vidimo šta nam se događa. Znači ovo nam je ona slika, rotacija slike i odlazak slike. Zatim, znači ovo se pojavio onaj treći slajd. Tekst nam se cijeli pokazao odjednom, a gledajte sada kako će se animacija pokretati jedna po jedna, ove što trebaju doći, i na kraju će nam otići tekst po tekst. U čemu je tajna? Tajna je u tome što mi kada smo postavljali prvu animaciju, vidite ovdje, znači zelene ove dvije, piše nam jedinica, prvu animaciju, znači selektirali smo cijeli tekst. Ako želimo da nam se, znači i tu pojavljuje red po red, odnosno pobrojavanje po pobrojavanju, onda ne bi selektirali tekst, samo bi kliknuli na tekst i postavljali animacije. Ono što je još bitno jeste da naglasimo da se bukvalno sa jednim slajdom može napraviti cijela prezentacija, iako je to malo više posla, znači da nam se pojavi prvi slajd, pa da nam ode sa tekst i sve slike sa prvog slajda, pa onda pojavi se drugi, pa treći i tako dalje. Toliko za danas, doviđenja i prijatno.